Hvaljen Isus i Marija, dragi učenici drugog razreda, evo nas u novoj lekciji iz vjeronauka nastave na daljinu. Ja ću danas biti vaša vjeroučiteljica, zovem se sestra Marina i obradit ćemo lekciju Mali misionari. Za ovu lekciju bit će vam potreban vaš udžbenik, stoga ga otvorite na stranici 86. te vaše bilježnice i pribor za pisanje. Mario, oh Mario, Mario, oh Mario, o tako lijepa si, zvijezde sjaje oko tvoje glave, anđeli te svojom pjesmom slave. Mario, oh Mario, o tako lijepa si. Kako se još uvijek nalazimo u mjesecu svibnju, koji je na poseban način mjesec Blažene Djevice Marije, za početak sata, kao molitvu, otpjevat ćemo zajedno sa Magdalenom, učenicom iz prvog razreda u osnovnoj školi Nova Bila, pjesmu za Mariju. Nadam se da vas je naslov u današnjoj lekciji pomalo zbunio. Mali misionari. Kakva je to riječ misionari? Što uopće znači misija? A tko je misionar? Zašto je potrebno misionariti? I kako mi možemo misionariti? Pokušat ćemo otkriti na današnjem satu vjeronauka. Dok je Magdalena pjevala, mi ne razumijemo što je otpjevala ova ptica. Možda je negdje gore leteći po nebu susrela nekog anđela, pa nam sada priča o tom susretu. Možda nam želi reći kako je lijepo u raju i kako su s Bogom svi ljudi sretni. Mi, nažalost, ne možemo znati što nam ptica govori u svom pjevu, ali možemo se uvijek diviti ljepoti njezina pjevanja. Bog je poslao ptice da nama, ljudima, uljepšaju život na zemlji i da svojim letom pokazuju kako ćemo i mi jednoga dana poći prema nebu, prema Bogu. Do tada naš je zadatak da Boga upoznamo i ovdje na zemlji. Ptica pjevanjem izvršava svoju misiju, odnosno poslanje. Bog je pticu poslao na zemlju da leti i pjeva. Na taj način svaka ptica slavi Boga. A zašto je Bog na zemlju poslao čovjeka? Pa upravo iz istog razloga.
Bog je htio biti prijatelj s čovjekom. Zato je Adamu i Evi dao najljepši vrt u raju. Zato i nama danas daje predivnu prirodu u kojoj možemo uživati. Ali ne znaju svi ljudi na svijetu da nam je pjev ptica, ljepota neba i miris cvijeća zapravo dar od Boga. Postoje neki gradovi i sela, neka mjesta na svijetu u kojima ljudi o Bogu još ništa nisu čuli. Zamislite koliko se pitanja vrzma po glavi jednog vašeg vršnjaka u afričkom plemenu koji se pita tko je stvorio ovaj predivni svijet. Još je teže objasniti malenom Afrikancu da nas Bog sve jednako voli, ako je on danas gladan i nema što jesti. Zato postoje misionari. To su ljudi, najčešće svećenici i časne sestre, koji odlaze iz svojih zemalja u najudaljenija mjesta na svijetu kako bi ljudima govorili o Isusu Kristu i Božjoj ljubavi. Nije dovoljno samo o Bogu lijepo govoriti. Potrebno je da ti isti misionari, tamo gdje žive, pribavljaju hranu i pitku vodu za siromašne, da im pomažu doći do bolnice kada se razbole, da ih pouče čitati i pisati, računati, a na kraju da ih nauče i ono najvažnije, kako će Bogu za sve zahvaliti. Pogledajte kolika je radost djece u jednom afričkom plemenu nakon što su otkrili Božju ljubav. Zamislite kako bi bilo da i mi na ovaj način pjevamo i plešemo u crkvi na svetoj misi. Vi ste se možda malo iznenadili. Možda ste poželjeli pridružiti se slavlju ove svete mise. Možda se jednoga dana i sami odlučite biti misionari, poći po svem svijetu i govoriti o Bogu onima koji ga još nisu upoznali. Dok čekamo da nam se ostvare takve želje, možemo biti mali misionari. Svakoga dana možemo moliti za jednog našeg gladnog vršnjaka u Africi. Kada vidimo da imamo svega u izobilju, možemo se Bogu moliti i za one koji oskudijevaju, koji danas možda neće imati ni koricu kruha. Bog će sigurno čuti našu molitvu i da i ne znamo, poslati nekog misionara gladnoj djeci Božje ljubavi i kruha. Osim molitve, možemo i pomagati. Možda ne baš djeci u Africi i u drugim siromašnim dijelovima svijeta jer su daleko, ali možemo pomoći onima koji su nam blizu.
Možda poznajete nekoga kome bi dobro došla nova školska torba. Ili imate prijatelja koji teško čita, a vama čitanje odlično ide. Možda u obitelji imate mlađeg brata ili sestru koji bi mogli naučiti neku molitvu koju vi već dobro znate. Ovog trenutka, upravo sada, i ti možeš postati mali misionar. Onaj koji će o Bogu govoriti drugima i u ime Božje činiti dobra djela. Tvoj će domaći zadatak danas biti da u svoju bilježnicu nacrtaš barem 3 predmeta koja bi ti mogao, odnosno želio pokloniti nekom siromašnom dječaku i djevojčici koji Boga još nisu upoznali. Ti ćeš kroz svoj crtež pokazati svoju kršćansku ljubav i spremnost na pomoć onima koji su najpotrebniji tvoje pomoći. I za kraj sata zatvori oči i sklopi ručice. U svom srcu zahvali Bogu što si upoznao, odnosno upoznala njegovu ljubav. Što si od svojih roditelja, prijatelja, u školi od svojih vjeroučitelja ili u crkvi od svećenika čula najljepše priče o Isusu Kristu i mogla se diviti Bogu kroz njegova djela u prirodi i u čovjeku. Amen.